Kada ste zadnji put bili na pregledu dojki i jajnika? Previše žena na ovo će pitanje odgovoriti, ne sjećam se. I baš zato je ovaj tjedan proglašen tjednom ženskog zdravlja ili Lila tjednom. A sve organizirala udruga Nismo same, koja je prije 2 mjeseca pokrenula i portal www.nismosame.com. U vrlo kratkom vremenu portal je ostvario 60.000 posjeta. Mjesto je to gdje svoje priče pričaju žene oboljele od raka. Alarmantan je podatak inače da u Hrvatskoj svaki dan čak 10 žena sazna da boluje od raka dojke. Jedna od njih bila je kolegica novinarka Ivana Kalođera, prije 2 godine je saznala da boli od raka dojke, a odmah potom da u Hrvatskoj nema mjesta gdje s drugim ženama o tome može razgovarati. Zato je pokrenula ovaj portal Nismo same i zato je sa mnom večeras u studiju. Ivana, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima. Zašto je toliko važno ženama da imaju s kim razgovarati o svojoj bolesti, o svojoj traumi? Pa ženama je iznimno važno da svoje traume mogu podijeliti sa sebi bliskim osobama, članovima svoje obitelji. Međutim, ponekad se one misle da njihovi najbliži ne razumiju dovoljno. Ja sam često, družeći se sa ženama, došla do informacije da su žene čak prekidale veze sa svojim nekadašnjim prijateljima, jer su ih te veze opterećivale i počele su ostvarivati kontakte sa ženama koje su preboljele raka one, jer nekako dobijete dojam da vas te osobe više razumiju nego što vas mogu razumjeti. Na neki način se sami isključujete iz ostatka društva ako prekidate veze sa ostalim ljudima i samo se na sebe fokusirate? Pa kako kome odgovara? Ja sam imala kontakte s mojim prijateljima. Moram se zahvaliti ovim putem svim mojim prijateljima koji su me dizali, koji mi nisu dozvolili da padnem, koji bi me dan nakon kemoterapije odveli na koncert ili na neku kazališnu predstavu negdje van, na neko piće. Ali evo, ljudi su vam različiti. Nekome je odgovaralo više razgovor sa sebi bliskim. A muškarci, imali oni potrebu dijeliti na taj način svoje probleme? Pa mislim da su muškarci i u bolesti nekako drugačiji od žena. Muškarci su dosta zatvoreni. Evo, kad pogledate, ima vrlo malo udruga koje su osnovali muškarci. Žene su tu hrabrije, razboritije, otvorenije. Puno su spremnije pričati o bolesti, o svojim problemima, dijeliti svoju patnju, tugu, informacije s drugim ženama. Ali meni je iznimna čast i zadovoljstvo što našu stranicu, evo, prema podacima i na Fejsu, imamo Facebook stranicu, prati 10% muškaraca. Ja vjerujem da će ih biti i više i pozivam sve muškarce. Mislim, ta stranica nije samo rezervirana za žene. Mislim da svi mogu tamo naći informaciju, važne informacije, ali i nadahnuće u pričama koje žene dijele. Kako se uopće nositi s tom vješću, s tom informacijom da čovjek, žena, ima maligni tumor? Pa mogu vam može li se uopće nositi onako kao ima neka tu sad savjet, recept, pa eto, to će tako biti lakše? Pa mogu vam reći, znači, taj trenutak kad vi doznate da bolujete od maligne bolesti, mislim, to uopće teško je opisati taj trenutak. Mislim da je problem u Hrvatskoj što način na koji žene doznaju svoju dijagnozu u nekim bolnicama je, po mom sudu, nedopustiv. Mislim, ne možete vi doći na šalter pa vam neko, kao što je napisala jedna žena u svojoj priči, da nalaz kao da vam je sad dao slike koje ste dali razviti svoje obitelji sretne s nekog izleta, da vam neko kaže evo, izvolite vaš nalaz, i onda vi koji se i ne razumijete u to pročitate u nalazu da piše da vi imate rak. I sad ne znate kuda idete s tim nalazom, kome da se obratite. Mislim, ženama, muškarcima, svima, ono, cijeli svijet vam se sruši. Stvarno se tu u tom trenutku osjećate sami i mislim da je to nešto što bismo trebali također promijeniti. Da je to nedopustivo. Mislim da bilo koja osoba na taj način sazna da boluje. Jedna od osoba koju se mogu obratiti ste vi, odnosno vaša web stranica. Što ondje mogu naći, što mogu doznati, a što ne mogu drugdje? Pa gledajte, znači, mi dijelimo informacije, stručne tekstove, stručnici se javljaju, ali ono što je posebno specifično za našu stranicu, to su te priče koje intimne ispovijesti žena. Dakle, ja kad sam oboljela, a vjerujem da je tako većina ljudi, odete na internet, Google doktor, sve zna, potražiti neku informaciju, i najviše ono što vas zanima je, znači, potražiti neku priču osobe koja je to prošla, nadahnuće, hrabru, snagu, crpiti. Znači, to je nešto što se može pobijediti. Da, ja to mogu.
I mogu vam priznati da nisam naišla na tako nešto. I onda kako se cijela ta situacija dogodila kroz liječenje, cijelo vrijeme to me to mučilo, kako ja kao novinar, imam 30 godina iskustva i kao osoba koja je to preboljela. Jer dok se vi sami s tim ne suočite, vi naprosto mnoge stvari dok nemate iskustveno ne prođete, nemate percepciju, kako ja tu mogu pomoći? I tako sam eto došla na ideju. Prvo je bilo zamišljeno na stranici samo dijelimo priče, a onda sam vidjela da fali neke druge stvari. I mogu vam reći da ono što se ne vidi, recimo, što mi radimo, nama se javljaju žene na našu Facebook stranicu, u inbox s porukom, tjedno barem dobijemo jednu poruku, ja sam sama. I onda vas boli srce i pokušavate na razne načine pomoći tim ženama. Spajali smo žene koje imaju iste dijagnoze da jedne drugima pomognu. Mislim, ja iznimno cijenim rad svih udruga i udruga Sve za nju divno radi i Europa Dona, Liga za borbu protiv raka, mislim da postoje male udruge po malim mjestima, ali evo kažem, ovdje je postojao tako jedan prazan prostor koji sam ja primijetila da nedostaje i odlučila sam evo tu da cijelu sebe u to. Lijepo, Ivana, od vas puno sreće u radu. Hvala.
Kada ste zadnji put bili na pregledu dojki i jajnika? Previše žena na ovo će pitanje odgovoriti, ne sjećam se. I baš zato je ovaj tjedan proglašen tjednom ženskog zdravlja ili Lila tjednom. A sve je organizirala udruga Nismo same, koja je prije 2 mjeseca pokrenula i portal www.nismosame.com. U vrlo kratkom vremenu portal je ostvario 60.000 posjeta. Mjesto je to gdje svoje priče pričaju žene oboljele od raka. Alarmantan je podatak inače da u Hrvatskoj svaki dan čak 10 žena sazna da boluje od raka dojke. Jedna od njih bila je kolegica novinarka Ivana Kalođera, prije 2 godine je saznala da boli od raka dojke, a odmah potom da u Hrvatskoj nema mjesta gdje s drugim ženama o tome može razgovarati. Zato je pokrenula ovaj portal Nismo same i zato je sa mnom večeras u studiju. Ivana, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima. Zašto je toliko važno ženama da imaju s kim razgovarati o svojoj bolesti, o svojoj traumi? Pa ženama je iznimno važno da svoje traume mogu podijeliti sa sebi bliskim osobama, članovima svoje obitelji. Međutim, ponekad se one misle da njihovi najbliži ne razumiju dovoljno. Ja sam često, družeći se sa ženama, došla do informacije da su žene čak prekidale veze sa svojim nekadašnjim prijateljima, jer su ih te veze opterećivale i počele su ostvarivati kontakte sa ženama koje su preboljele raka one, jer nekako dobijete dojam da vas te osobe više razumiju nego što vas mogu razumjeti. Na neki način se sami isključujete iz ostatka društva. Ako prekidate veze sa ostalim ljudima i samo se na sebe fokusirate. Pa kako kome odgovara? Ja sam imala kontakte s mojim prijateljima. Moram se zahvaliti ovim putem svim mojim prijateljima koji su me dizali, koji mi nisu dozvolili da padnem, koji bi me dan nakon kemoterapije odveli na koncert ili na neku kazališnu predstavu negdje van, na neko piće. Ali evo, ljudi su vam različiti. Nekome je odgovaralo više razgovor sa sebi bliskim. A muškarci, imali oni potrebu dijeliti na taj način svoje probleme? Pa mislim da su muškarci i u bolesti nekako drugačiji od žena. Muškarci su dosta zatvoreni. Evo, kad pogledate, ima vrlo malo udruga koje su osnovali muškarci. Žene su tu hrabrije, razboritije, otvorenije. Puno su spremnije pričati o bolesti, o svojim problemima, dijeliti svoju patnju, tugu, informacije s drugim ženama. Ali meni je iznimna čast i zadovoljstvo što našu stranicu, evo, prema podacima i na Fejsu, imamo Facebook stranicu, prati 10% muškaraca. Ja vjerujem da će ih biti i više i pozivam sve muškarce. Mislim, ta stranica nije samo rezervirana za žene. Mislim da svi mogu tamo naći informaciju, važne informacije, ali i nadahnuće u pričama koje žene dijele. Kako se uopće nositi s tom vješću, s tom informacijom da čovjek, žena, ima maligni tumor? Pa mogu vam... Može li se uopće nositi onako kao ima neka tu sad savjet, recept, pa eto, to će tako biti lakše? Pa mogu vam reći, znači, taj trenutak kad vi doznate da bolujete od maligne bolesti, mislim, to uopće teško je opisati taj trenutak. Mislim da je problem u Hrvatskoj što način na koji žene doznaju svoju dijagnozu u nekim bolnicama je, po mom sudu, nedopustiv. Mislim, ne možete vi doći na šalter pa vam neko, kao što je napisala jedna žena u svojoj priči, da nalaz kao da vam je sad dao slike koje ste dali razviti svoje obitelji sretne s nekog izleta, da vam neko kaže evo, izvolite vaš nalaz, i onda vi koji se i ne razumijete u to pročitate u nalazu da piše da vi imate rak. I sad ne znate kuda idete s tim nalazom, kome da se obratite. Mislim, ženama, muškarcima, svima, ono, cijeli svijet vam se sruši. Stvarno se tu u tom trenutku osjećate sami i mislim da je to nešto što bismo trebali također promijeniti. Da je to nedopustivo. Mislim da bilo koja osoba na taj način sazna da boluje. Jedna od osoba koju se mogu obratiti ste vi, odnosno vaša web stranica. Što ondje mogu naći, što mogu doznati, a što ne mogu drugdje? Pa gledajte, znači, mi dijelimo informacije, stručne tekstove, stručnici se javljaju, ali ono što je posebno specifično za našu stranicu, to su te priče koje intimne ispovijesti žena. Dakle, ja kad sam oboljela, a vjerujem da je tako većina ljudi, odete na internet, Google doktor, sve zna, potražiti neku informaciju i najviše ono što vas zanima je, znači, potražiti neku priču osobe koja je to prošla, nadahnuće, hrabru, snagu, crpiti. Znači, to je nešto što se može pobijediti. Da, ja to mogu.
I mogu vam priznati da nisam naišla na tako nešto. I onda kako se cijela ta situacija dogodila kroz liječenje, cijelo vrijeme me to mučilo, kako ja kao novinar, imam 30 godina iskustva i kao osoba koja je to preboljela. Jer dok se vi sami s tim ne suočite, vi naprosto mnoge stvari dok ne iskustveno ne prođete, nemate percepciju, kako ja tu mogu pomoći? I tako sam eto došla na ideju. Prvo je bilo zamišljeno na stranici samo dijelimo priče, a onda sam vidjela da fali neke druge stvari. I mogu vam reći da ono što se ne vidi, recimo, što mi radimo, nama se javljaju žene na našu Facebook stranicu, u inbox s porukom, tjedno barem dobijemo jednu poruku, ja sam sama. I onda vas boli srce i pokušavate na razne načine pomoći tim ženama. Spajali smo žene koje imaju iste dijagnoze da jedne drugima pomognu. Mislim, ja iznimno cijenim rad svih udruga i udruga Sve za nju divno radi i Europa Dona, Liga za borbu protiv raka. Mislim da postoje male udruge po malim mjestima, ali evo kažem, ovdje postojao je tako jedan prazan prostor koji sam ja primijetila da nedostaje i odlučila sam evo tu da cijelu sebe u to. Lijepo, Ivana, od vas puno sreće u radu. Hvala.